Dobar dan, dragi gledalci YouTube kanala TV Čizma. Nakon 7-8 mjeseci pauze koja je bila s razlogom stečkih razloga, ponovno smo aktivirali YouTube kanal TV Čizma. Za to vrijeme smo, mislim da vam kažem, nabavili kompletnu opremu. Imamo velike ciljeve i planove. Već smo radili priču o gubavici koja je sada u montaži, koja će biti vrlo brzo ubačena u YouTube kanal. Idućoj sedmici ćemo raditi priču o Titovoj, faktički od Bibi Aja do Sebilja. Kompletna priča o istoriji, o vječnoj vatri, o istoriji Paščaši, o vječnoj vatri, o čuvenoj slasčanu, Egipat i ostali dobrodošli nas sa tog dijela grada Sarajeva. Zanimljivost mi prije svega. Sad imamo u planu da od 1. januara startavamo svakodnevno sa raznim pričama. Ja bih se ovom prilikom zahvalio prije svega gazdi ovog kanala koji nemilosrdno nam se financira i zahvalan sam puno. Imamo u planu, u januaru smo planirali napraviti priču o Pionirskoj dolini, pa onda ću napraviti priču o Treneviću, olimpijskoj planini Trebević. Ja ću uvijek da odijemo van Sarajeva, kako se zove, možda Zenica ili Visoko. Vrlo interesantna će biti priča o Visokom. Možda se nećemo vrtaći namjerno piramida, a možda i hoćemo, vidjet ćemo. Ali bit će raznih i drugih ostalih zanimljivosti iz tog grada. Grada Kože. U naljetu planiramo također, voze kako se, naljetu također planiramo i otići i i u druge gradove, prije svega na proljeću, i druge BH gradove kao što su Zavdovići, Zencar, Tuzla, Mostar, a uvješćemo i novinu, kako se zove. Uvješćemo i viceve, skrećeve, zezancije i region. Rekao sam već i u prvom dijelu na prvom onome klipu da smo dobili poziv iz Maribora. Taj poziv nisam otvoren, nisam sam s ljudima iz tog grada u kontaktu. Također planiramo posjetiti i Beograd. Posjetiti Novi Pazar, Sjenicu, Niš, Novi Sad, kao i gradove Zagreb, Split, Zadar. Svako je lijep i karakterističan na svoj način. Također ćemo razgovarati i napraviti priče o neobičnim ljudima. Svaki život ima svoje ljude, svoje priče, svaki život. Tako da će biti mnogo interesantnijih stvari na našem YouTube kanalu. Bit će tu tema, pored geografije i istorije, biologije. Također, planiramo možda sve zasjeti ove korone i posjetiti i dalje širom Evropi gradove. Šta bi još rekao? If I could, I sure would. Subscribe, like, share with you. Sve što radimo, naši gledalci. Ima još jedna interesantna molba. Postavite pitanja našeg kanala. Šta biste ovo gledati? Možda da se danja o privatnom životu, o svemu. Molim vas,
zahvaljujem. Slušajte, ovaj put i šutite. Hvala lijepo. Pozdravljam vas, TV Čizme.